svi naši igrači koji igraju za reprezentaciju su prejake osobe da bi bilo koji pojedinac mogao ometati njihove kvalitetne nastupe. Ja bih prije rekao da jedna klima koja se stvorila oko nacionalne momčadi nakon par možda ne najuspješnijih rezultata je te momke dovela u jednu situaciju da su možda bili izgubili samopouzdanje. Nažalost, na sreću, rezultat. Bez obzira, nikad ne tajim da sam od djetinjstva Dinamovac, ali kako je formirana Hrvatska nogometna liga, ja u jednoj ravni imam simpatije prema svim klubovima. Bila je prilika da dođem u Hajdu. Nikad ne reci, nikad. Ali nisam opterećen. Nisam opterećen. Jasno. Veliki Hajdukovac, onda je to pokojni Tomislav Ivić, bio je trener Dinama, imao sam sreću s njim surađivati. Ili ako postoji veliki Dinamovac, onda je to Vlatko Marković, bio je trener Hajduka. Mislim da u tom dijelu mi probamo davati kao i nogometači sve najviše od sebe. Pa mislim da gustoća u samom vrhu je dobar znak da će biti proljeće izuzetno interesantno. Sigurno da je Dinamo bio opterećen igranjem u Ligi šampiona i da je to bio hendikep za jednu totalnu mobilizaciju kada je u pitanju nacionalno prvenstvo. Vjerujem da će Dinamo u proljeće, obzirom da nema Lige šampiona, biti značajno motiviraniji. Treba u svakom slučaju čestitati Rijeci i Hajduku, koji je sa jednom mladom momčadi, sa nekoliko iskusnih igrača, napravio dobar rezultat i uglavnom Liga će biti interesantna. Nažalost, na kraju dva kluba koja sam, odnosno na dnu tablice, dva kluba koja sam trenirao, kojima želim sreću, to su Zagreb i Osijek, su u nezavidnoj situaciji. Želim im uspjeh, a ne bi želio niko da ispane, ali to je nemoguće. Denis, za kraj, kakav bi bio tvoj... ona ove godine... Ove godine jako neizvjesno je da će tako biti do samog kraja, ali opet mislim da će Dinamo biti prvak, jer mislim da su daleko najbolja ekipa u ligi. Mi ćemo dati sve od sebe i ja sam čvrsto vjerujem da ćemo se spasiti i da nećemo ispasti.